Dobar vam dan, 18. sat i vi pratite središnje vijesti za jedan televizije. Evo što danas izdvajamo. Šokantna završnica. Hrvatska preokrenula, ali ostala bez pobjede. Beroš tvrdi, na Rebru nije bilo zataškavanja. Ne vidim krivnju ravnatelja. U Zagrebu bez vrtića ostala 1917 djece. Tako blizu, a tako daleko. U šokantnoj završnici Hrvatska je remizirala s Albanijom 2:2 u drugom kolu evropskog prvenstva. Albanci su nakon jako lošeg prvog dijela Hrvatske vodili 1:0, da bi momčad Zlatka Dalića u drugom poluvremenu preokrenula rezultat u razmaku od 2 minute. Vatreni su bili korak do pobjede, a onda je Albanija u 5. minuti sučeve nadoknade zabila izjednačujući pogodak. Za prolazak u 1/8 finala evropskog prvenstva Hrvatska će sada definitivno trebati pobjeda protiv Italije u zadnjem kolu. Taj susret igra se u ponedjeljak u Leipzigu od 21 sat. Ministar zdravstva Vili Beroš posjetio je danas KBC Zagreb zbog smrti 3 pacijenata zaraženih legionelom, te zbog kontroverzije oko načina komunikacije ovog slučaja prema javnosti. Podsjetimo, u utorak je objavljeno da je u KBC-u Zagreb otkrivena legionela, te da je 6 pacijenata zaraženo. 3 pacijenta su preminula, a pacijenti su već tada bili teško bolesni, što je legionela dodatno pogoršala. Ravnatelj KBC-a Zagreb Ante Čorušić nakon toga je izjavio da javnost nisu obavijestili kako ne bi izazvali paniku. Ministar Beroš i ravnatelj Čorušić danas su stoga iznijeli detalje nakon prvih saznanja o slučaju. U Hrvatskoj se godišnje zabilježi oko 60 slučajeva legionele sa stopom smrtnosti od 10%, što nije nova pojava, rekao je ministar Beroš i izrazio žaljenje zbog ovog slučaja. Izražavam sućut njihovim obiteljima. S obzirom da mislim da je ovo kompleksan događaj koji je potrebno sagledati sa nekoliko različitih strana, danas sam zato tu da vidimo o čemu se točno radi, da sagledamo koje su sve radnje i mjere poduzete da bi spriječili ponavljanje ovakvih incidentalnih događaja. Problem je, kaže Beroš, uzrokovan vodovodnim cijevima, te da se u svim zdravstvenim ustanovama provode preporučene mjere, uključujući tjednu pasterizaciju. Naglasio je da je rekonstrukcija nakon potresa rezultirala stvaranjem slijepih crijeva u vodovodnoj mreži, što može potencijalno pogodovati razvoju legionele. Odbacuje i tvrdnje o zataškavanju. Činjenica je da nisam bio obaviješten na vrijeme o događanju u KBC-u Zagreb, međutim želim jasno demantirati tvrdnje da se nešto zataškavalo iz razloga što je KBC Zagreb obavijestio na vrijeme i vrlo rano, još pred oko 6 tjedana, upravo Hrvatski zavod za javno zdravstvo, koji je već tada počeo sa određenim uzorkovanjem i pripisao određene mjere koje je potrebno i radnje koje je potrebno poduzeti da bi spriječilo se daljnje događanje ovakvih infekcija. Očigledno u tome nisu u potpunosti uspjeli i zato sam danas naložio formiranje radne skupine. Rebro na tjednoj bazi radi antilegionela program. To do sada nismo čuli u javnom prostoru, nazovimo to tako jasno. Znači, prije tog travnja Rebro na tjednoj bazi nedjeljom radi antilegionela program. Ono što smo sada još u stvari uz te sve epidemiološke mjere koje će se nadalje provoditi, a to se sve prije svega odnosi na dodatnu pasterizaciju koja će biti još i dodatno nadzirana. Već su nabavljeni filteri koji će se ugraditi na slavine svih rizičnih, nazovimo to tako, odjela. A isto tako uvrstit će se i recirkulacijske pumpe koje će smanjiti utjecaj tih džepova, odnosno slijepih crijeva koje ste čuli. Ministar stoga umiruje javnost. Želim isto tako svim pacijentima poslati poruku sigurnosti, jer nije točna tvrdnja da je opasno doći u KBC Zagreb na nekakav kontrolni pregled.
Tome nije tako. Ljudi se ne moraju doći u ovu zdravstvenu ustanovu kao ni u druge zdravstvene ustanove, upravo stoga što se poduzimaju sve one mjere koje je potrebno provesti da bi se spriječilo širenje ove infekcije, a poglavito sada to mogu reći kad je manje više iskristalizirano da su slijepa crijeva nastala zbog obnove uzrok ovakvog zbivanja. Ravnatelj bolnice Ante Čorušić ne smatra se odgovornim za pojavu legionele, naglasivši da je ta bakterija prisutna svugdje, uključujući i bolnice i zrakoplove. Nakon otkrića prvog slučaja, početkom travnja bolnica je obavijestila Hrvatski zavod za javno zdravstvo i utvrdila vodu za kupanje kao mogući izvor infekcije. Posljednjih 15 dana nije zabilježen ni jedan novi slučaj. U obranu ravnatelja stao je i ministar. Da se osjećam odgovornim, ja danas više ne bih bio na tom mjestu. Na tome pričekat ćemo nalaz unutarnjeg nadzora, ali smatram da nisam odgovoran za ovu situaciju jer smo od prvog dana napravili sebe protokolu i zaštiti pacijenata kako smo napravili, najbolje što smo mogli. Ukoliko unutarnji nadzor dokaže, a vjerujem da hoće, da je ravnatelj, a ne samo ravnatelj, nego čitava njegova ekipa od prvog slučaja 2. travnja postupala adekvatno, provodili preporučene mjere od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, da su provodili uzorkovanje, da su testirali druge bolesnike kao zdravstvene djelatnike, onda tu nekakve krivnje ne vidim. Dakle, ravnatelj sigurno nije, ravnatelj je, koliko ja znam, ginekolog koji nije tehničke struke i nije mogao znati da bi eventualno postojanje slijepih crijeva moglo uzrokovati ovako širenje bolesti. I dok će od sada, kažu, puhati na hladno, oporba očekivano na nogama. Ističu da su reakcije nadležnih pokazale loše upravljanje. Optužuju upravu bolnice za zataškavanje uz naglasak da je trenutno vrijeme izbora novog ravnatelja KBC-a, što dodatno komplicira situaciju oko imidža Čorušića kao uspješnog ravnatelja. Dodajmo ovome kako je Hrvatski zavod za javno zdravstvo danas izdao preporuke za zaštitu od legionarske bolesti. Bolest uzrokuje bakterija legionela koja se širi inhalacijom zaraženih aerosola. Simptomi uključuju suhi kašalj, vrućicu i glavobolju, a posebno su ugroženi stariji muškarci. Rano liječenje antibioticima je ključno. Bakterije legionela često se nalaze u sustavima vodoopskrbe poput rashladnih tornjeva i cijevi, gdje se razmnožavaju u povoljnim uvjetima. Preventivne mjere uključuju redovito održavanje, čišćenje, dezinfekciju te kontrolu temperature i cirkulacije vode kako bi se smanjio rizik od zaraze. Poznati su inicijalni rezultati upisa u vrtiće u gradu Zagrebu za iduću pedagošku godinu. Na upise je pristiglo ukupno 11.499 zahtjeva, no gotovo 2.000 djece ostalo je bez mjesta u gradskim vrtićima. Konačne rezultate objavit će se 10. srpnja. Evo što je o svemu rekla zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Danijela Dolenec. Za upise u dječje vrtiće u Zagrebu zaprimljeno je 9603 valjanih zahtjeva, dok je 1896 zahtjeva stiglo od roditelja čija djeca ne ispunjavaju uvjete, što znači da će 1917 djece za sada ostati neupisano. Ovdje vrijedi podsjetiti kakva je situacija bila prošle godine. Prošle godine na inicijalnim upisima imali smo 3180 neupisane djece. Dakle, mi govorimo o 40% manjem broju. Naravno, dok god nismo na nuli, nećemo biti zadovoljni, ali ono što smo zapravo najavljivali i očekivali sami od sebe, s obzirom na rast sustava, je ipak značajno bolja situacija, zahvaljujući svim ovim ulaganjima. Na natječaj se javljaju i roditelji čija djeca idu u privatne vrtiće. Ali ove godine imamo trostruko veći broj prijava iz privatnih vrtića. Dakle, djece koja već imaju mjesto u privatnom vrtiću, ali roditelji iz ovih ili onih razloga, pretpostavljamo, motivirani vjerojatno i rastom cijena privatnih vrtića, iskazuju interes za upis u gradske vrtiće i mi ih naravno kao i svu drugu djecu bodujemo prema zakonskim kriterijima i upisujemo u gradske vrtiće. Mislim da je važno to istaknuti. A kada prođe rok za žalbe, bit će upisano još oko 200 djece. Sada teku upisi u privatne vrtiće, privatne i vjerske vrtiće, i s obzirom da su oni prošle godine upisali oko 1500 djece, nemamo razloga
očekivati da će ove godine ta brojka biti manja, očekujemo da će biti otprilike tu negdje ili može biti nešto i veća. Tako da kad zbrojimo, dakle, naše očekivanja do srpnja i upise u privatne vrtiće, mi smo već dosta blizu zapravo ovoj brojci trenutno neupisanih. A isto tako podsjećam da još 5 vrtića će biti gotovo do kraja ove godine, tako da onu djecu koju, znači, očekujemo zapravo do rujna da će gotovo sva djeca naći mjesto. Grad je zadovoljan povećanjem broja upisane djece s poteškoćama u razvoju za 47%, što smatraju važnim postignućem, također primjećuju porast potražnje za jaslicama i prate taj trend. Održana je prva sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća nakon formiranja nove vlade. Iako više nije na čelu nezavisnih hrvatskih sindikata, predsjednik GSV-a do kraja godine ostaje Krešimir Sever. Detalje sjednice donosimo u idućim minutama. Potpora vatrenima nije nedostajala ni na prvoj sjednici GSV-a nakon 3 mjeseca, ujedno i prvoj otkako je formirana nova vlada. Sastav vijeća ostao je gotovo isti, novi član je ministar gospodarstva Anto Šušnjar. Kroz ovih naših prvih 8 godina ostvarili visoki stupanj i razumijevanja i suradnje i dijaloga i da je naš odnos, kako je vrijeme prolazilo, bivao sve bolji, a da je želja zajednička da i kroz ove 4 godine koje su pred nama taj odnos bude još bolji. Zaključili smo svi zajedno da Gospodarsko-socijalno vijeće treba dignuti na veću razinu od one na kojoj se trenutno nalazi. Dogovorili smo svi zajedno da se i na tragu nekih ranijih zaključaka da se ispita kako to funkcioniraju Gospodarsko-socijalna vijeća u razvijenim europskim zemljama i da vidimo što od toga možemo primijeniti i kod sebe. U uvodnom dijelu sjednice premijer se osvrnuo na dosadašnje vladina postignuća te na najnovije brojke o nezaposlenosti. Danas je u Hrvatskoj 1.740.000 osiguranika. To je apsolutni rekord. Dakle, mi nikad nismo imali više ljudi da rade u Hrvatskoj nego što radi na današnji dan. Broj nezaposlenih je prema vašim podacima, sad sam gledao, došao na 82.500. I to, ja mislim, apsolutni rekord kad je riječ o nezaposlenima. Dakle, mi danas imamo omjer zaposlenih i nezaposlenih, 21 zaposleni na jednoga nezaposlenoga. A predsjednik GSV-a istaknuo je na čemu se još treba raditi. Bez pomaka u plaćama, bez kvalitetnog života nema niti ostanka, niti povratka. Kad dosegnemo nekakve razine, onda možemo očekivati da će i ta žudnja za odlaskom, za boljim, sasvim sigurno isplašnjavati, pa je onda dio toga i ta nacionalna stambena politika. Dogovorili smo se, kad je riječ o tome, da ćemo sjesti zajedno na jednoj od narednih sjednica GSV-a, gdje će biti posebna tema upravo ta nacionalna stambena politika. Uz jačanje GSV-a osnovat će se i vladin ured za socijalno partnerstvo. Nakon što Sabor ovaj petak zakon izglasa, on stupi na snagu, krećemo u izradu uredbe o samom ustrojstvu i djelokrugu rada vladinog ureda za socijalno partnerstvo, gdje ćemo definitivno uključiti u sam proces izrade te uredbe i naše socijalne partnere i predstavnike sindikata i predstavnike poslodavaca. Do predsjednik GSV-a i resorni ministar najavio je kako će se razviti baza svih radnika koji su pod kolektivnim ugovorima. Mi želimo na mjesečnoj razini znati koliko je od tih 1.740.000 osiguranika pokriveno kolektivnim ugovorom. Ne govorimo, dakle, samo o državnom i javnom sektoru, nego svim zaposlenicima u Hrvatskoj. Kad u rujnu ta aplikacija bude predstavljena javnosti i kada ćete po prvi put za svakog od radnika znati u Hrvatskoj je li pokriven kolektivni ugovor ili ne, mi krećemo u izradu akcijskog plana za proširenje kolektivnog pregovaranja u Hrvatskoj na svim razinama. E-kolektivni ugovori javnosti će biti predstavljeni na jesen. Pa ću ih samo još jednom pročitati.
U Banskim dvorima danas je održan koalicijski sastanak na kojemu je Branko Bačić, potpredsjednik vlade i ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, istaknuo uspješno funkcioniranje vladajuće većine. Naglasio je da HDZ i Domovinski pokret planiraju nastaviti suradnju do kraja mandata te su obostrano predani tom cilju. Također najavio je imenovanje državnih tajnika u ministarstvima u suradnji s koalicijskim partnerima tijekom sljedećih mjesec dana. A nakon uspješno završene konstrukcijske obnove, Hrvatski glazbeni zavod sada intenzivno radi na cjelovitoj restauraciji svojih prostora. Kao kulturna institucija s više od 2 stoljeća povijesti, HGZ će uskoro ponovno zasjeti u punom sjaju. Nakon potresa 2020. obnova HGZ-a teče prema planu, a rezultati već obećavaju spoj povijesne ljepote i suvremenih funkcionalnih rješenja. HGZ s entuzijazmom nastavlja raditi i na transformaciji u prostor koji će i dalje biti središte glazbenog i kulturnog života Zagreba. Unatoč tragičnom potresu u Petrinji i Zagrebu, svaka nesreća donosi priliku za obnovu, smatra Nina Obuljan Koržinek, ministrica kulture i medija, i naglašava kako je taj nesretni događaj omogućio obnovu koja će obnoviti i ojačati kulturnu infrastrukturu, uključujući značajne institucije poput Hrvatskog glazbenog zavoda. Putem Ministarstva kulture i medija mi smo preuzeli obnovu više od 400 pojedinačnih zgrada u ovom području sjeverozapadne Hrvatske i kada se gleda realizacija Fonda solidarnosti od ukupnih 1,5 milijardi eura, 520 milijuna eura je realizirano putem Ministarstva kulture i medija. To uvijek ističem kako bih zahvalila i svim svojim kolegicama i kolegama u ministarstvu koji su na tome radili, ali i svim projektantima, izvođačima, nadzornim inženjerima, ali i svima onima koji upravljaju ili su vlasnici kulturnih dobara. Trebalo je djelovati brzo, stručno, hrabro, u zaista nemogućim uvjetima. Sredstva se ne ulažu samo kako bi se zgrade vratile u prijašnje stanje nakon potresa, nego i kako bi bile spremne za buduće potrese. A obnova nije samo restauracija povijesne baštine, već i prilika za modernizaciju zgrada te dodavanje novih funkcija, osiguravajući dugoročnu sigurnost i korisnost za buduće generacije, dodaje ministrica. Kao što znamo, glazbeni zavod, Hrvatski glazbeni zavod, simbol je glazbenog života i glazbene kulture u Hrvatskoj, po svojoj dvorani, po svojoj biblioteci, po brojnim generacijama zaljubljenika u glazbu koji su kroz udrugu čuvali ovu zgradu. Bila je dugogodišnji dom glazbene akademije, dakle i mnoge generacije, evo i mi smo kao studenti ovdje pohađali studij, ali nakon obnove glazbeni zavod će uz svoje osuvremenjene prostore za koncertnu aktivnost i druge aktivnosti uz digitalizaciju i otvaranje svoje vrijedne knjižnice dobiti i ove dodatne prostore. Roman Šilje, glavni projektant obnove, smatra da se uz fizičku obnovu zgrada istovremeno gradi i unaprijeđuje struka, stvarajući nove vrijednosti koje će doprinijeti razvoju društva. To je nešto što će biti dobar temelj za sve neke buduće korake u obnovi i održivom korištenju baštine, ne samo u Zagrebu, nego sam siguran na području cijele Republike Hrvatske. Što se tiče samog projekta glazbenog zavoda, svi znamo kako je uspješno završena konstruktivna obnova i to, ja bih rekao, gotovo u roku, mjesec i pol dana nakon isteka roka za financiranje iz Fonda solidarnosti sa 98% iskorištavanja sredstava. Krenuli smo u novu fazu, izvođač je uveden u posao i očekujemo dovršetak radova do travnja 2026. godine. Proces obnove, kaže, nije samo tehnički izazov, već i prilika za arhitekte i inženjere da primijene najnovija znanja i tehnologije. Održana je promocija knjige Sandra Paović "Volim život". Paović u knjizi iskreno priča o svojem djetinjstvu, sportskim uspjesima, progonstvu iz ratom razorenog rodnog Vukovara i prometnoj nesreći koja joj je obilježila život. Sandra je kao medicinski fenomen osvojila zlatnu medalju na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro 2016. godine.
Predstavljena je knjiga Sandra Paović Volim život, autora i urednika Željka Žutelije, koja je za glavnu junakinju odabrao, kako navodi, osobu čija je životna priča znatno nadmašila granice sporta i mentalne barijere, istaknuši da je Sandra trajno nadahnuće naraštajima kojima su potrebni uzori i primjeri beskonačne vjere u život. Ja bih rekao da Sandra najmanje govori o sebi, a upućuje poruke svim naraštajima, i školarcima, mladima, poslovnim ljudima i tako. To je taj njezin dar govorništva i taj motivacijski ciklus, da sve se svodi na jedno geslo, da nema neostvarenog cilja ako si dovoljno uporan, ako imaš dovoljno mentalne snage i ako vjeruješ u sebe. S ciljem da pomogne onima koji žele prevladati krizne situacije i vlastite nedoumice, u knjizi govori o svemu onome što je prošla još kao djevojčica, kada je osjetila strahote rata u rodnom Vukovaru i svih životnih nedaća te tragične nesreće koja je obilježila život, te kako je svojom mentalnom snagom, ali i kao medicinski fenomen, postigla nezamislivo. Govori o teškoćama kojima se bore osobe s invaliditetom, apelirajući na društvo da pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija. Ovo je prije svega jedna sportska, ali i životna priča o usponima, padovima, o pobjedama, o porazima, o izazovima, ali nažalost, rekla bih i o velikim tragedijama na koje ja nisam mogla utjecati. Stalni tenis sam počela trenirati kao mala curica u svom rodnom Vukovaru, u Borovu naselju, već sa 5 godina, i to je bila stvarno doslovno ljubav na prvi pogled. Ništa me nije bilo teško. Sandru su na promociju među ostalima došli podržati i naši sportaši. Dok je tenisač Marin Čilić, koji je zbog sportskih obaveza nije mogao prisustvovati, svoju podršku poslao putem video poruke. Pa došao sam podržati, ovo je dobra priča i drago mi je da je neko koji je imao tako zanimljiv put napisao nešto što može inspirirati i druge. Mislim da u sportu ljudi uglavnom i gledaju prema inspiraciji, svima nam treba inspiracija, a sport je jedno mjesto na kojem se svi možemo inspirirati. Nema sumnje. Osnovnoškolci se tijekom školskih praznika mogu posvetiti divljim životinjama, i to kroz program Divlje ljeto. Naime, Zagrebački zoološki vrt kroz ovaj program djecu upoznaje s divljim životinjama kroz raznolike aktivnosti. Svaka grupa od 10 do 24 polaznika imat će priliku učiti o životinjskom svijetu i razvijati istraživačke vještine uz podršku 2 edukatora. Program će trajati 6 sati dnevno, 5 dana u tjednu, a organizirane su 2 smjene, od 8 do 14. od 14 do 20 sati, što omogućava roditeljima fleksibilnost pri odabiru. Upisi su otvoreni, a prijave i detalji dostupni su na internetskoj stranici Zoološkog vrta. Još malo o nogometu. Iako je danas bilo vrućih 35 stupnjeva, atmosferu je dodatno zagrijavalo i nogometno ludilo. Naša kamera zabilježila je neke od najvatrenijih navijača u centru grada. Slijedi Zagreb danas. Pozdravić. Na
udaru smo prvog toplinskog vala ove godine. Živa u termometru danas se penje do 37 stupnjeva. Prvi meteoalarm zbog umjerene opasnosti oglašen je za 4 regije. Osječku, Zagrebačku, Karlovačku i Gospićku. Zapuhaće umjeren jugozapadni i zapadni vjetar do kraja dana i u okolnom gorju i jak. Evo prognoze i za sutra. U metropoli nas očekuje pretežno sunčano vrijeme povremeno uz umjerenu naoblaku. Vjetar slab u prvom dijelu dana do umjeren sjeveroistočni. Najniža temperatura zraka od 19 do 22, a najviša oko 32 Celzijeva stupnja. I u ostatku zemlje prevladavat će sunčano vrijeme povremeno uz umjerenu naoblaku. Vjetar slab, prije podne mjestimice do umjeren sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni. Na Jadranu ujutro lokalno bura, zatim umjeren jugozapadni sjeverozapadni vjetar, u Dalmaciji ponegdje i jak. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom od 17 do 22, na Jadranu od 21 do 26. Najviša dnevna većinom između 30 i 35 Celzijevih stupnjeva, u Dalmaciji malo viša. Biometeorološke prilike će biti u postupnom pogoršanju zbog visoke temperature zraka i nepovoljnog djelovanja vrućine na organizam. UV indeks će biti vrlo visok, pa se prilikom izlaska preporučuje zaštita kože i očiju te izbjegavanje duljeg boravka na otvorenom u najtoplijem dijelu dana. Meteoropati i kronični bolesnici mogu imati tegobe poput umora i nedostatka energije, a navečer i poteškoće sa snom. Bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje pogledajte u 21 sat i 10 minuta. Želimo vam ugodan nastavak dana. Doviđenja.